Pripadnici narodno-oslobodilačkog pokreta uz velike žrtve dali su značajan doprinos slomu sila fašizma koje su bile najveće zlo svijeta. Ipak 70 godina nakon završetka Drugog svjetskog rata, fašizam u svijetu još uvijek nije iskorijenjen. Ali mislim osnovancom na široke narodne mase, posebno mladost, dotućemo i to kera i obezbediti, ono kažu, slobodan i sretan život naših potomaka i našeg naroda. 45. godine sam krenuo iz Laudanovog gaja 4. aprila i 9. maja sam bio, sve sam bitke prošao, bio sam oficir za vezu. Saglasni su i u vrhu Republike Srpske da danas, nakon 70 godina, svijet nije još uvijek u potpunosti oslobođen od tog zla i da ima buđenje njihovih klica koje nisu zatrte. Ja bih voljela da kažem da jeste pobjeđen. Voljela bih da kažem da su svi evropski narodi, uključujući nas, imali, dakle, 70 godina kontinuiteta slobode, ali to nažalost nije bilo tako kad je u pitanju naš prostor. Sloboda je u našem slučaju, dakle, tu govorimo o svim bivšim, odnosno narodima bivše države, su preživjeli strahote i to ne tako davno u našoj prošlosti, tako da ovih 70 godina, dakle, znači jako mnogo, ali smo svjesni isto tako rana koje nosimo iz bliže prošlosti za razliku od evropskih naroda koji su mogli da uživaju u miru. Nažalost, imate uvijek devijantne pojave, različite ekstremizme, dakle različite stvari kojima se morate nositi. Čovječanstvo toga nije pošteđeno, mi smo toga svjesni, kao što imate sigurno, dakle, i buđenje određene klice fašizma koje su ostale posijane. Pa mislim da trebamo biti ponosni na činjenicu da su naši preci znali uvijek da se opredijele i da budu na pobjedničkoj strani. U ovom slučaju i datum koji danas proslavljamo i obilježavamo, dakle, bili smo u sastavu naroda koji se borili protiv najvećeg zla 20. vijeka, fašizma. Dakle, pripadati antifašističkom pokretu i u ono vrijeme, a danas posebno poslije toliko desetina godina da smo bili na pravoj strani, treba da nam služi na čast, to smo imali vođe i ljude koji su znali da su predijeli u pravo vrijeme na pravu stranu. Na svečanosti obilježavanja 70 godina pobjede nad fašizmom Petar Ivancov uručio je Blagoju Gajiću, predsjedniku SUBNOR-a Republike Srpske, spomen medalju Ruske federacije, a spomen priznanja i spomen poklone za desetoricu veterana Narodno-oslobodilačkog rata.